Ej, što radiš tamo gore? Htjela sam još jednom pogledati sunce, prije nego me opet spakiraju. Gledaj, Jesse, znam da me mrziš zbog svega, ali moram se vratiti. Ja sam Andyjeva igračka. Ma da ga poznaješ, shvatila bi. Andy je da stvarno... pogodim. Andy je stvarno poseban dječak. A ti si njegov miljenik, njegov kompa. I kad se on igra s tobom, to je kao... Iako se ne mičeš, osjećaš se živim. Jer te on tako vidi. Pa, kako znaš? Jer Emily je bila takva. Ona je bila moj cijeli svijet. Kad sam bila njena, sve je bilo predivno. Svaki sat pun naše igre, mom je srcu dar. A u tužan tren, njoj sam bila utjeha. Uvijek s njom sam sreću znala nać, to ljubav bije. Ljeti, zimi, svaki dan, za nas je život bio san. Nas dvije u svemu skupa, baš ko da naš je svijet. Kad je sama bila, tješit ja sam znala nju, jer me tada voljela. Vrijeme mijenja sve, tek sad ja znam, u zaborav sam pala ve. Sama ostah tad, još me nada znala peć, da će reć još te uvijek volim. Sama u svom kutu, za me to je bio kraj, ali k sebi tad me uzme. I sve ko nekad bije, kao ljubav, davna ljubav. Kad sam njena bila, sve je bilo predivno. Svaki sat pun naše igre, mom je srcu dar, kao ljubav. Nikad ne zaboraviš dijete kao što je Emily ili Andy. Ali oni zaborave tebe. Jesse, ja nisam znao. Samo odi. Koliko će to još trajati, Woody? Misliš da ćete Andy nositi na fakultet? Ili na medeni mjesec?